Poznati umjetnik Salvador Dalí jednom je prilikom rekao: ne bojte se savršenstva jer ga sigurno nećete postići. Mi znamo da savršenstvo ne možemo postići, ali zato u našoj emisiji pokušavamo dovesti bar dijelić njega na vaše male ekrane. Dobrodošli u emisiju Kultura nije tortura, televizije Student. Cijelu današnju emisiju posvetit ćemo zgradama povijesnog i kulturnog značaja na zagrebačkoj Medvednici. Vila Rebar i bolnica Brestovac odavno su napuštene i zaboravljene. Kako se to dogodilo i postoji li mogućnost da im se vrati stari sjaj, tražimo odgovore na pitanja. Početkom 20. stoljeća u Kraljevini Hrvatskoj i Slavoniji bio je samo jedan liječnik na gotovo 7000 stanovnika. Zbog toga, kao i zbog loših higijenskih uvjeta, pojavila se tuberkuloza poznata i kao sušica. Stoga se javila ideja za izgradnju lječilišta, a zemlju na Medvednici donirao je šestinski vlastelin Miroslav Kulmer, dok je novac za izgradnju prikupljena priredbama, lutrijom te prodajom vrijednih slika. Sanatorij je smješten na visini od 840 metara. Zaštićen je sa sjevera Sljemenom i otvoren prema jugu, što je idealno za liječenje oboljelih. Do sanatorija se može doći glavnom sljemenskom cestom koja na jednom od zavoja izlazi na makadamski put ili pješačkim stazama, primjerice od tunela dolje po gipsovoj stazi. Izgradnju lječilišta inicirao je liječnik, književnik i novinar i urednik lista Obzor te dobrotvor Milivoj Dežman. Nakon što je njegova voljena i zagrebačka glumica Ljerka Plemenita Šram oboljela i preminula od tuberkuloze. Prvih 40 bolesnika primljeno je u Brestovac 22. svibnja 1909. godine, a bolnički ležajevi konstantno su se punili. Bilo je to prvo specijalizirano lječilište za plućne bolesti u ovom dijelu Europe. U njemu je postojala knjižnica, kinodvorana, ali i gospodarski objekti poput mljekare, pekarnice ili farme svinja. Za vrijeme Drugog svjetskog rata Brestovac je poslužio kao bolnica za ranjenike, Nijemce, domobrane i ustaše. No partizani su 1945. godine smaknuli sve pacijente koje su zatekli. Nakon toga Brestovac je radio još 20 godina, a onda se zbog promjena u zdravstvenom sustavu i otkrića novih metoda liječenja potpuno zatvara 1968. i od tada propada. Kasnije se spominjala prenamjena u starački dom, ali ništa značajno nije poduzeto. A onda je 1981. u kolovozu doputovalo 70 članova omladinske radne brigade Bratstvo in enotnost iz Murske Sobote i Paraćina, kako bi očistili prostor i srušili oronule barake. Na kraju je ipak u Gradskom uredu za zdravstvo, rad, socijalnu zaštitu i branitelje, koji je zadužen za slučaj Brestovec, odlučeno da se taj prostor neće obnavljati. Zemljište na Medvednici gdje je Brestovac pripada specijalnoj bolnici za kronične bolesti u Rockefellerovoj, koja je u vlasništvu grada. Danas je kompleks posve zapušten i oronuo do te razine da nikakvo renoviranje osim rušenja ne dolazi u obzir. Ili? Došla i policija, došli su i vatrogasci i nema sad, parkiraju se kak se ljudi parkiraju i na šahtove i sve. Nema vode, ne mogu do vode. Iz mog dvorišta su vukli vodu da gase. I tak da sam, eto, užas. I ovo isto, ne znam kak je, nisam, više se ni ne sjećam kak je to bilo, to je već godine. Prošle su godine, a za Vilu Rebar kao da je vrijeme stalo 1978. Nakon misterioznog požara koji je sa sobom ostavio samo kameno prizemlje i čiji uzrok nikada nije otkriven, vila postaje mjesto koje privlači entuzijaste koji vole povijest i nepoznato, poput Mihovila Pirnata iz udruge Croatian Infiltration, udruge koja već godinama istražuje nepoznata i skrivena mjesta, pa tako i ona na Medvednici. Vila Rebar je sagrađena 30. godina 20. stoljeća i u početku je bila u biti lovačka kuća. Kasnije dolazi Drugi svjetski rat i u priču ulazi Ante Pavelić koji ju pretvara u svojevrsno orlovo gnjezdo. On gradi u biti niz ovih tunela i bunkera koji su služili kao neke evakuacijski putevi i to je u biti ostalo dan danas. E, sad smo izašli negdje u šumi i to je jedan od tipa 3 ili 4 takva izlaza i onda ono, u slučaju tog nekog napada, onda izašao tu van i se čuvao bi živu glavu.
ovakvi objekti su nam u biti najzanimljiviji zato što osim tog nekog civilnog dijela je postavila i ta vojna priča s Pavelićem i zanimljivo je da su u biti ostali ti tuneli i malo, mislim kako da kažem, generalno ljude jako interesiraju takve teme, ali malo tko se usudi ući u njih i istražiti ih detaljnije, tako da smo mi u biti ono, uzeli svoje opreme, rasvjete sve i sve smo ih prošli, neke smo čak i mapirali, da se taj nekakav dio povijesti isto tako uščuva. Jedna od svjedokinja povijesti je i Alica Koudela, koja živi u prvoj kući pored nekada slavne vile Rebar. Sjeća se kako je bilo nekada. Prekrasno, sve čisto, nije bilo smeća, nije bilo, mislim, jako lijepo održavane. Čak su gore jedan bračni par živio. Mislim, sve je bilo divno, a poslije je bila katastrofa, vidite i sad. Propadanje zgrade povijesnog značenja brine i upravu Parka prirode Medvednica. Postoji znači prostorni plan koji definira što se u prostoru može, a što ne. Na prostoru Medvednice već postoji 30 objekata koji su ili u nekom trenutku funkcionirali u svrhu za posjetitelje, u turističku svrhu. A dio njih danas više nije u funkciji, nekih 10 objekata su zapravo ruševine. Javna ustanova zapravo nije vlasnik niti jednog objekta na Medvednici, što otežava na neki način i upravljanje. Znači, u posjedu smo samo spomenuta 3 objekta koja su u turističkoj funkciji, dok su recimo Brestovac, Vila Rebar, nekadašnji dom sindikata i drugi objekti u vlasništvu ili posjedništvu, znači drugih dionika. Konkretno, bolnica Brestovac je u vlasništvu dječje bolnice Srebrenjak, znači i u vlasništvu i u posjedništvu. Od ukupno 32 objekta koji su unutar geografskog položaja Parka prirode Medvednica, 7 ih je u ruševnom stanju. 5 ih je u vlasništvu grada Zagreba, Vila Rebar, Sanatori Brestovac, Pansion Medvednica ili nekadašnji dom sindikata, dom željezničara i nekadašnja gorna stanica žičare. Od Vila Rebar je ostala zapravo samo kamena prizemna etaža. On je također vlasništvo grada Zagreba u vlastovnici 1/1. On se ne koristi već zbilja jako dugo, znači negdje u drugoj polovici 70. godina izbio je požar, on je do temelja izgorio i od tada polako propada. On isto također ima smjernice u kojim gabaritima i kako se može obnoviti. Isto tako podrazumijeva kao i nekada prostor za ugostiteljstvo, nekakve urede, znači apsolutno ima potencijal. Svjesna je potencijala Medvednice i zastupnica Lucija Topolovec iz sada oporbene stranke Bandić Milan 365. Kaže da bi se sada svi mogli više angažirati da probude život na Medvednici. Nažalost, uz sve ove goruće teme koje su trenutno u gradu, jako malo se spominju ovakve teme koje su možda čak i bliže građanima. Ali jednu izvrsnu točku dnevnog reda je stavio klub zastupnika SDP-a na dnevni red. To je bila moja druga sjednica, 24.2. gdje je tražio izvješće od gradonačelnika o planu popravka zapravo Medvednice i kako planira gore dovesti život. Tu se traži konkretno ono koje sve prostore imamo gore, koji su u gradskom vlasništvu, koji nisu, koji bi možda mogli postati gradsko vlasništvo, kako iskoristiti što bolje, tako da to je sve stvarno će biti u ovom izvješću. Izvješće svi željno iščekuju. Dio odgovornosti snosi stranka bivšeg gradonačelnika koji je punih 20 godina vodio grad. Bivši gradonačelnik najavljivao je rekonstrukciju sanatorija Brestovac. Pa mislim da su samo tu bile problem financije i da su se uvijek nekako našle možda bitnije stvari koje su bile dole u gradu i bliže građanima. Ali Brestovac se koristio za paintball i mislim da se i dalje koristi. Do gradnje sanatorija Brestovac je dovelo u biti više faktora. Jedan od kojih je epidemija tuberkuloze koja je u to doba
znači harala Europom i svijetom. Bila je potreba velika za bolnicama za liječenje plućnih bolesti, konkretno za tuberkulozu, i ovo je u biti jedna od prvih i možda i ljepših bolnica ovakvog tipa u Europi. Lječilište je napušteno krajem 60. godina zato što se pojavile nove metode liječenja za sušicu i tuberkulozu i nove medicinski smjerovi. Više nije postojala potreba za ovim objektom i od tada je napušteno. Legenda kaže da je sanatori 1909. godine dao izgraditi liječnik Milivoj Dežman, i to iz ljubavi prema glumici Ljerki Šram, koja je bolovala od tuberkuloze. Ta priča ima tužan kraj, ona je njemu umrla 1913. godine na rukama i od tada postoje te glasine da navodno ona još uvijek luta tim hodnicima i da su ljudi znali čak i viđati po noći. Ovo lječilište svojedobno je bilo i primjer održivog kompleksa. Bolnica ovakvog tipa je također zanimljiva zato što su imali i kino dvoranu, imali su i razne gospodarske objekte, znači bila je mljekara, bila je pekarna, imali su čak i farmu svinja. Znači to je bilo nekakav self-sustainable grad sam za sebe. Ono što danas prvo primijetite kada uđete u bolnicu su odroni kamenja i žbuke. Nakon posljedica potresa zgrada je dodatno oštećena. Derutno stanje kao i sigurnosni aspekti nisu nadodani u spomenutom izvješću gradskog ureda. Nemamo takve informacije i da nitko onda nije napravio dubinsku analizu, kako bi se reklo. Meni je na primjer žao da to čujemo ovako iz ovog izvora, i treba raditi na tim sigurnosnim mjerama. I možda to fali u ovom izvješću, da se onda provjere i te sigurnosni aspekti, ali vjerujem da se može dodati. Vlasnik ovog kompleksa od 80.000 kvadratnih metara je dječja bolnica Srebrnjak, a za nju je nadležan grad Zagreb. U vrijeme gradnje nove žičare pričalo se o planovima gradonačelnika Milana Bandića za rekonstrukciju Brestovca. U prostornom planu je definirano, znači, da se taj objekt jednom kad se rekonstruira i kad se stavi u funkciju mora biti otvorenog tipa. Znači ne smije biti zaključan samo za određeni dio populacije, nego ga svi mogu koristiti. Znači moći će unutra biti i nekakvi sportski sadržaj i wellness i hotelijerstvo, znači sve u jednome. Arhitekt Josip Miklec tvrdi da za obnovu i eventualnu prenamjenu objekata utječe nekoliko faktora. Prilikom pripremne obnove potrebno je definirati koje zgrade bi ostale u izvornom obliku, a koje bi bile zamijenjene nekim novim vizualnim arhitektonskim identitetom, čuvajući pritom ambijentalne vrijednosti izvornog kompleksa. Poslije toga mora se provesti ozbiljan arhitektonsko-urbanistički natječaj koji bi obuhvatio cijelo područje i kao takav bio dobar materijal za realizaciju kompleksa. Obnova ovakvog kompleksa značila bi povećanje sadržaja, ali i broja posjetitelja. Ovo društvo iz planinarskog doma Sveti Šimun na Medvednici je kao doma i njih vežu uspomene na danas urušena i zaboravljena zdanja. Poseban mi je biti Brestovac. Mislim, u svojoj ružnoći, ali slika mi je pred očima kakav je bio nekada. Bio je predivan, zaista. Žao mi je prvo prije svega što propada. Jako mi je žao, ali to mjesto je malo posebno. A najviše kje nam je žao je prevelika sječa drveća po Medvednici i uništavanje planinarskih puteva. Bili smo i na Brestovcu, i Vili Rebar, i Adolfovcu, svugdje smo bili, na svim tim ruševinama devastiranim po Medvednici. Baš čovjeku srce ono, za zebe kada vidi te ruševine, a na kraju ne zna se niti ko je vlasnik tih ruševina. Većinom je to grad Zagreb, a koliko vidimo ne ulažu baš previše u te objekte. Netko bi trebao poslušati i ove planinare, jer tko bolje poznaje Sljeme, tko bolje zna što bi trebalo. Na Medvednici, kad sami pogledate, i nema nekih previše sadržaja. Ima tih nekih ugostiteljskih objekata gdje se nudi ono običajeni meni, a po meni
bi recimo falilo nekih sportskih sadržaja ljetnih. Nedostaje tih nekakvih planinarskih kućica u kojima se može prespavati. I vjerujem da bi onda puno više ljudi dolazilo barem na vikend izlete. Eto, sadržaja takve vrste. Tu smo definitivno za sadržaj. Znači, sadržaji mogu biti i sadržaj koji nisu, ajmo reći, pod navodnicima, agresivni za prirodu. Znači, dobrodošli su. I ne volim ovako kao ton, ovaj negativan. Ali, kažem, moramo biti uporni i moramo svi zajedno, možda veći apel, raditi na to. Zapravo ove intervju me potaknuo da bi ja sama trebala više raditi na tom apeliranju po pitanju moje Medvednice. Sve bi to trebalo, ali kada? Trenutačno grad ima mnoštvo problema, malo tko diže pogled prema Medvednici. I stigli smo do kraja još jedne emisije Kultura nije tortura. Nadamo se da ste uživali u našim kulturnim minutama, a mi se vidimo i idući put. Bok!